pokazat ću ti vrlo jednostavan način kako možeš pokrenuti organizam da uopće ne napustiš ured. 5 vježbi, 15 minuta, od ponedjeljka do petka i onda si u igri. Prva vježba je polusklek, sve što trebam je ovaj stol. Napravit ćemo ovako 10-ak ponavljanja. Pazi da si ravan. Idemo aktivirati te mišiće prsiju, ramena i ruku. Uzet ćemo malo mjesta i idemo, to se zove plank na podlakticama. 10 sekundi, glava u produžetku kralježnice u neutralnom položaju. 5 do 10 sekundi, bolje napraviti 3 ponavljanja po 5 sekundi nego napraviti jedan dugi izdržaj. Treća vježba je odlična za aktivaciju gluteusa, upravo onaj veliki mišić koji deaktiviramo nakon što dugo sjedimo. Pomažite si sa stolom ili stolicom. 5 na svaku nogu, 3 serije, bit će odlična vježba. Zatim ću napraviti nešto da aktiviram listove. Idemo 10 puta i na kraju 2 serije po 10 aktivacijom listova. Se podižemo, odlična vježba za zdravlje stopala i nogu. Malo trebamo napraviti ruke. Možete imati 2 bočice po pola litre vode. Ja ih ovdje nemam. Mogu potrebiti na hotimično izabrati 2 otprilike jednako teške knjige. Idemo 10 puta, idemo prema gore, budi uspravan, glava, pogled napred. I onda malo odmor, idemo u stranu, također 10 ponavljanja. 3, 4, zadnje idemo gore, pazi negdje, ako je negdje luster. 1, 2, točno iznad sebe, aktiviramo rame. I nakon što si napravio 10 ponavljanja, aktivirali smo upravo one mišiće koje trebamo. I kad to sve napraviš, dobro se malo istegnuti, popiti čašu vode i nastavimo raditi.